Ja sam put, istina i život. Mnogi tvrde da su kršćani, ali njihova je vjera uzaludna, jer nisu vjerovali u jedini put do vječnog spasenja. Na svijetu postoji mnogo religija koje ljudima nude različite načine da dođu do svojih bogova. Međutim, Isus Krist je jedini put do Oca. Ne govorim o načinu da se uđe u nebo dobrim djelima ili religijskim obredima. Govorim o jedinoj opciji da se izbjegne Božji gnjev, koji je vječno odvajanje od njega u paklu. Nema drugog imena pod nebom po kojem ljudi mogu biti spašeni osim imena Isus. Ako želiš biti spašen, moraš vjerovati samo njemu. Nemoj se zavaravati lažnim učiteljima koji tvrde da možeš zaslužiti spasenje dobrim djelima. Spasenje je Božji dar koji ne možeš zaslužiti svojim trudom. Mnoge kršćanske religije poput rimokatoličanstva usredotočene su na zarađivanje puta do neba, ali budi iskren, pogledaj se u ogledalo i priznaj, ne vidiš osobu sposobnu za to. Zato znam da ovo učenje nije popularno, ali je jedini pravi put do spasenja.